Po ljepoti, po dobroti, po razumije, veliki čovjek, najveći što sam ga ja znao u životu. Kao čovjeka, kao prvo. Ćiš Blažević? Da. Pa futbalu. Koliko se trudio i ulagao zapravo svoje timove. A što pamtiti, da nije umro? Jutro se preminuo. A ujeba, baš mi je žao. Baš mi je žao. Volio sam ga. Po mnogo dobro. Pogotovo kao trener uvijek je bio darežljiv, ono, želio je da pomogne ostalima. U bivšoj Jugoslaviji takav čovjek više neće se roditi. Lijepim izrakama, po velikom stručnjaku i tako. Legin, trener, sin trener. Žao mi ga je ko da mi je otac, vjerujte.